Nematerijalna kultura sigurno je važna sastavnica ukupne kulture. Osobno bih volio da se taj segment kulture naziva onako kako se nekada nazivao u Europi, a to je duhovna kultura, a ne da ju određujemo nekim negativnim predznakom u odnosu na materijalnu kulturu. Dakle, kultura ima svoje materijalne sastavnice i ima svoje duhovne sastavnice. Ta duhovna kultura, ili kako je sada trend da ju se zove materijalna kultura, je pokretač ukupne kulture. Ona je u biti i u sadržaju svih mogućih kulturnih artefakata, čina, običaja. Bez duhovnog sadržaja kultura jednostavno nije moguća, kakve god provenijencije ta duhovnost, taj duhovni sadržaj bio. Pri čemu ne mislim nužno da on mora imati neki vjerski karakter. On naprosto je emanacija ljudskoga duha. Ta baština koja se stvara generacijama, stoljećima, koja se proživljava svoju transformaciju kroz vrijeme, silno je važna prije svega za identitet ljudi. Ona baština je oslonac tome identitetu i vrlo često zapravo stvarni sadržaj. Bez nekog kulturnog baštinskog sadržaja ti identiteti su vrlo često podložni manipulacijama, bezidejnosti, ekstremizmu i tako dalje, ali istinska baština nadahnuta duhovnom kulturom je stvarni identitet nekog kulturne, uljuđene zajednice, naroda, država, zajednica naroda i država, kako god. Matica Hrvatska u tome sudjeluje već 183 godine kao promicatelj kulture, kao stvaratelj kulture i kao čuvarica kulturnih tradicija i nasljeđa. Raznolika je djelatnost Matice, nakladnička, predstavljačka, glazbeno-scenska djelatnost, sve ono što naše brojno članstvo u datim trenucima je u stanju raditi i prihvatiti kao uradak nekoga drugoga ko se u Matici prezentira svojim radom. I tako mislimo nastaviti i u buduće. Svako vrijeme donosi nove sadržaje, nove oblike, pa ih naravno potiče i prakticira i Matica Hrvatska. I to je ono što ta stalno zanavljanje je ono što nama jamči i budući život. Bez obnavljanja ne možete čuvati ni ono što je stara baština. Zato nam je ta inovativnost u Matici Hrvatskoj uvijek jako važna.